Dobar dan, dragi učenici. Ja sam Dijana Garašić i ja ću biti danas učiteljica na vašem satu prirode. U šestom razredu na rasporedu nam je lekcija Život na morskom dnu. Na slajdu su prikazani ishodi koje se očekuje da ćete ostvariti tijekom našeg današnjeg rada, a cilj nam je upoznati životne zajednice vezane uz morsko dno i neke tipične organizme i njihove prilagodbe. Vi već znate kako se radi u ovoj školi na daljinu, morate imati pripremljenu bilježnicu i olovku. Pratite izlaganje, a kad se na ekranu pojavi zadatak ili vam kažem da razmislite o nečemu, možete zaustaviti video, riješiti zadatak i nakon toga ponovno pokrenuti video. Za početak ponovimo neke važne pojmove. U svoju bilježnicu napišite odgovore na sljedeća pitanja, a za to vrijeme zaustavite video projekciju. Prvo, kako biste nekome objasnili što je to prilagodba? Drugo, s kakvim se problemima susreću puževi i žarnjaci u priobalnom području? I treće, navedite dva primjera prilagodbi organizama u području izloženom valovima. Nadam se da ste se uspješno prisjetili zašto se priobalno područje smatra nepovoljnim za život. Danas ćemo govoriti o životnim uvjetima morskog dna, pa ćemo vidjeti da je ono gostoljubivije područje za vodene organizme. Za početak zamislite da se s obale mora spuštate sve dublje i dublje po morskom dnu. Uočite što se sve mijenja. Zaustavite video na dvije minute i zapišite koji se životni uvjeti mijenjaju s dubinom. Sigurno ste se dosjetili da s dubinom ima sve manje i manje svjetlosti. Svjetlost dopire do 200 metara dubine, ali samo ako je more jako prozirno. Ako ima mnogo planktona i zamučenja ili onečišćenja, onda je prozirnost manja. Kome je potrebna svjetlost? Koji organizmi su vezani uz područje gdje ima svjetla? to su alge i cvjetnice organizmi koji su prikazani na slikama. To su fotosintetski organizmi, oni su početak hranitbenih lanaca proizvođači. Drugi uvjet koji se mijenja sa dubinom je utjecaj valova. On se smanjuje što smo na većoj dubini. Međutim, valovi nisu jedino gibanje morske vode. U vodi postoje i morske struje koje mogu biti jače ili slabije. Za neke organizme su one dobre, a za neke su lošije. Dobre su za one organizme koji su nepokretni jer im donose hranu, a loše su za one organizme koji su slabi plivači ili koji su lagani pa ih odnese struja u neželjenom smjeru. Pritisak vode se također mijenja. Što smo dublje, to je stupac vode iznad nas sve veći i veći i predstavlja sve veći i veći pritisak na morske organizme. Na oko 50 metara dubine pritisak još nije tako velik. Ima dovoljno svjetlosti, a utjecaj valova je puno slabiji. Stoga se smatra da do dubine od 50 metara postoji najbogatiji i najraznolikiji živi svijet. Kakve će životne zajednice i kakvi organizmi živjeti na pojedinim dijelovima morskog dna ovisi o samoj vrsti dna. Pa razlikujemo kamenito dno, pjeskovito, i pjeskovito i muljevito morsko dno. Kamenito dno podrazumijeva stijene koje se blago ili strmo spuštaju prema morskoj dubini. One su staništa brojnih organizama koji se pričvršćuju na stijene ili u pukotinama nalaze sklonište. Na samom podnožju stijena ili između kamenja često se nalazi pjesak. Ponekad je to pjesak pomiješan s muljem. Razmislite, Zašto pjesak i mulj nisu na strmim obalama? Neki organizmi žive pričvršćeni za podlogu. Neki od njih izgledaju kao biljke sa granama i cvjetovima, ali to su zapravo životinje. Primjer takvog organizma su koralji koji se sastoje od puno malih polipa koji zajedno žive u koloniji ili zadruzi. To su organizmi koji imaju lovke i na lovkama žarnice, pomoću kojih hvataju plijen kojim donosi morska struja. Pocičaju li vas na vlasulje? U pravu ste. To su srodnici vlasulja i moruzgvi jer spadaju jedni i drugi u žarnjake. Na morskom dnu također ćemo vidjeti spužve koje mogu biti različitih oblika i boja, a na tijelima imaju otvore kroz koje struji voda. One na taj način vodu filtriraju uzimajući iz nje hranjive tvari. Školjkaši su sjedilački ili slabo pokretni organizmi. Neki od njih žive na stjenama, a neki se ukapaju u pjeskovitom dnu. Mogu se pomalo i kretati bježeći pred opasnošću. Neke vrste školjkaša su zaštićene zakonom o zaštiti prirode. Takav je, na primjer, prstac. Ta školjka dubi rupe u kamenu u koje se sklanja od grabežljivaca. Razmislite zašto je vađanje prstaca u posljednje vrijeme zabrenjeno. Drugi zaštićeni školjkaš je plemenita periska. To je najveći školjkaš Jadranskog mora. Šiljasti kraj njezine ljušture ukopan je u pijesak, a kroz zaobljeni kraj ulazi voda sa hranjivim tvarima. Periska je gotovo nestala sa mnogih staništa jer su je ljudi vadili zbog lijepe ljušture. Istražite u kakvoj simbiozi živi periska. Za znatiželjne i one koje žele znati više evo nekoliko zadataka. Možete pogledati kretanje školjaka na sljedećim poveznicama. Također možete pogledati video film o 10 najpoznatijih školjaka Jadrana na poveznici koja je prilažena. Istražite kako živi, gdje se zadržava, čime se hrani i što je zanimljivo i drugačije u brizi za potomstvo kod morskog konjica, ribe koja pliva uspravno. U sljedećih nekoliko zadataka također se traži da nešto samostalno istražite. Radi se o organizmima koji imaju bodlje, a one naravno služe za obranu. Prvi organizam je bodljikavi volak, čija kućica ima bodlje. Istražite čime se hrani taj puž. Poznati bodljikavi organizam je ježinac. S donje strane kuglastog tijela ima usta sa zubićima pomoću kojih struže alge s kamenja i hrani se njima. Istražite zašto se na ležnoj strani ježinaca često mogu vidjeti kamenčići. Vjezača je također bodljikaš kao i ježinac. Postoje mnoge vrste različiti oblici veličine i boje zvijezdača. Vrlo su lijepe međutim one su opasni grabežljivci iako se vrlo sporo kreću istražite što je plijen ovog sporog lovca a kretanje zvijezda će pogledajte na priloženoj poveznici rakovi su organizmi koji imaju noge i kreću se po dnu mora hodanjem postoje brojne i raznolike vrste rakova njihovo je tijelo obavijeno čvrstim oklopom kojeg moraju mijenjati od vremena do vremena da bi mogli rasti Sigurno poznajete neke vrste rakova kao što su na primjer jastok, škamp, kozica, rakovica i neki drugi. Zanimljiv primjer raka je rak samac. On na svoj meki dio tijela navlači puževu kućicu, a na tu puževu kućicu stavlja moruzgve odnosno žarnjake. Razmislite zašto rak to čini, a što moruzgva dobiva tom zajednicom. Evo još jednog zadatka kojeg samostalno trebate riješiti. Riječ je o hobotnici koja je uspješan lovac, ali i slastan zaloga i ne samo ljudima, nego i drugim grabežljivcima. Potražite informacije u učbeniku ili na internetu i izradite osobnu kartu hobotnice prema predlošku na desnoj strani ekrana. Došli smo pomalo i do kraja. Sada bismo trebali provjeriti što ste naučili zaustavite video i odgovorite na pitanja na ovome slajdu. Za domaću zadaću na priloženoj poveznici pogledajte isječke filma o podmorju otoka Lastova. Da biste primijenili znanje koje ste danas stekli, zadatak uz gledanje filma je da navedete barem četiri vrste organizma koji se u filmu pojavljaju te da opišete njihove prilagodbe na način života. Dragi učenici, nadam se da vam je gradivo koje smo danas prošli bilo zanimljivo, a da zadaci koje ste dobili nisu bili preteški. Srdačan vam pozdrav do sljedeće lekcije.